Zbog odlaska djeteta u samoizolaciju još u siječnju, Ljerka Tikvica još neko vrijeme svog predškolca iz opreza nije slala u vrtić, a onda je uslijedio šok. U trećem mjesecu stiže opomena dubrovačkih vrtića o nepodmirenom dugovanju. I u četvrtom mjesecu telefonskim razgovorom su mi rekli da dijete ne može ići u vrtić jer nije podmiren cjelokupni dug, ali su me teretili za četvrti mjesec. Jel me sačate? Znači ja sam dobila na teret i zaduženje za četvrti mjesec, a u biti od 31.3. dijete po toj opomeni nije više upisano u vrtić. Putem maila je tražilo očitovanje i pojašnjenje naplate za travanj s obzirom kako je dijete ispisano od prvog tog mjeseca. Gospođa Boja je odgovorila da ću sve dobiti poštom i došlo mi je rješenje da je dijete ispisano sa 1.4. ali su valjda da će mi čini uslugu da će mi stornirati taj četvrti mjesec. Može li mi se samo obrazloži na temelju kojeg zakona ili ima neki stavak u ugovoru koji mene tereti, eto, tu je nepuna 2 mjeseca, znači duga. Ali oni su dijete ispisali iz vrtića. Tako je, tako je. Tikvica je dodala kako su je navodni dug za travanj oprostili, no činjenica jest kako je dijete ispisano. Situaciju jutros komentirao i aktualni gradonačelnik koji se zadnjih dana često znao pohvaliti koliko će se ulagati u vrtiće i kako će oni biti besplatni. Tako nešto nije dopustivo. Naime, svako dijete, bez obzira u kakvom stanju se nalazi roditelj imovinskom, zaslužuje pravo polaska u vrtić. Dakle, ljudi imaju financijskih problema. Ono što u meritum ona kaže, da nikad ni jedno dijete nije ispisano iz vrtića, bez obzira koliki dug roditelja bio, a da oni moraju zbog financijske evidencije iste takva upozorenja poslati. Ja mislim da je to nepotrebno. Nedugo nakon toga ravnateljica dječjih vrtića Dubrovnik pristaje dati izjavu Dubrovačkoj televiziji, no potom se predomišlja i upućuje na pismeno priopćenje u kojem ističe kako su knjigovodstveno dužni obavijestiti roditelje o njihovom dugu prema ustanovi, iako na dokumentu koji je Tikvica zaprimila stoji kako je riječ o obavijesti o ispisu, a ne dugovanju, a na dnu ni više ni manje nego potpis Boje Milan Mustač. Ovo je njena pisana reakcija. Zbog informacija koje se navode u medijskom prostoru, a vezano za postupanje dječjih vrtića Dubrovnik u slučaju kada roditelji ne podmiruju dugovanja prema vrtiću, dužni smo reagirati i odmah naglasiti kako unatoč ukupnim dugovanjima u iznosu od 474 tisuće kuna, dječji vrtići nisu niti će iti jedno dijete ispisati zbog toga. Majka predškolca i dalje vjeruje kako će se situacija riješiti, no kao roditelj se osjeća žalosno jer je njenom djetetu zadnjih nekoliko mjeseci pred odlazak u školske klupe uskraćen odlazak u vrtić. Kaže kako mu nedostaju vršnjaci od kojih se nije imao priliku ni oprostiti.